Slušajte podcast duhovna misao hrvatskoga radija svaki dan. Duhovna misao urednica je Blaženka Jančić. radujem se biti s tobom dragi prijatelju u ovoj duhovnoj misli upućenoj tebi branimir budinski ovdje jedan vjernik rekao je svome župniku župniče ja kad postim srijedom i petkom primijetio sam da sam te dane nekako baš zločesta osoba odgovori mu župnik čestitam on je odvratio župniče uh, jeste li razumjeli što sam vam rekao ja sam za vrijeme posta zločesta osoba. A župnik njemu, e, razumio sam što si rekao, ali ponavljam, čestitam. Začuđen ovaj pogleda župnika i upita, zašto čestitke? Odgovori mu župnik, čestitam. Ti si zločesta osoba samo dva dana u tjednu. A oni koji ne poste zločesti su sedam dana, samo što to ne vide dragi slušatelju, na početku korizme susrećemo tri duhovne discipline koje uređuju naše odnose s Bogom i drugima, te jačaju duh i tijelo, a to su milostinja, molitva i post. Počinju od niže prema višoj, od milostinje s kojom je najlakše započeti, preko molitve koja prati milostinju, pa sve do posta s kojim osobni odnos s Bogom ulazi u novi, dublji, ozbiljniji odnos. Isus za svaku od ovih disciplina navodi i najčešću napast. Tako milostilnju mogu pretvoriti u samopokazivanje i duhovnu oholost. Molitvu mogu staviti u službu samohvale i nadmetanja. A postom se mogu truditi oko svoga društvenog statusa. Opasnost je uvijek jednaka. Pretvoriti disciplinu duha u nešto protivno duhu izlazi iz ovih poteškoća Isus vidi u unutarnjem stavu. Dobro valja činiti na skriveni način. Jer tek u skrivenosti sam povezan s Otcem nebeskim i zaštićen od napasti kojima sam izložen u neskrivenosti. Tako milostinju trebam davati sućutnim srcem na način da uvijek pritom zaštitim onoga komu dajem. Slično je i s molitvom i ona se može pretvoriti u borbu za prestižem. Stoga je važno da ne žudimo za ljudskim, trenutačnim priznanjem, nego da strpljivo iščekujemo čemu nas nebeski otac želi poučiti. I post, tako ima svoje poteškoće, nije lagan. Koliko god je važan, toliko je i težak. Pokazivati na licu težinu posta znači truditi se izazvati zazvati sučut u tuđim pogledima. Prikaživanje žrtvom, sućut udivljenost, kako mi je teško. Tako post lako upadne u napast da se naplati ljudskom pozornošću. I ovdje te Isus upućuje na skrivenost i odnos s Otcem nebeskim u skrovitosti. Sve tri discipline duha usmjerene su na rast, tvoj rast pred Bogom i oblikovanje tvoga života njegovom riječju. Stoga, dragi prijatelju, kreni ovo milosno vrijeme, korizme srcem koje se dade oblikovati kiruškim zahvatom Božje medicine.